Poštovani gospodine predsjedniče, gospodine Buš, cijenjeni gosti i uzvanici, gospođe i gospodo. Drago mi je što još jednom mogu izreći dobrodošlicu predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država u Zagrebu, glavnom gradu Hrvatske. Vi, gospodine predsjedniče, niste prvi američki predsjednik koji posjećuje Hrvatsku i Zagreb, ali jeste prvi predsjednik Sjedinjenih Država koji službeno posjećuje samostalnu Hrvatsku državu. To je ono što vaš dolazak čini dodatno značajnim. Hrvatska je mala zemlja čiji korijeni državnosti sežu duboko 10. stoljeće, ali koja se kao samostalna država na političku kartu svijeta upisala tek prije nepuna 20 desetljeća. Amerika je nesporno najmoćnija zemlja današnjeg svijeta, čija povijest obuhvaća malo više od 2 stoljeća, ali koja u tome relativno kratkom vremenu u 2 svjetska sukoba dala nemjerljiv doprinos borbi protiv zla i tiranije i pobjedi ideja slobode i demokracije. Ne želim trošiti riječi na podsjećanje na sve ono iz prošlosti što povezuje naše dvije države, od hrvatske zajednice u Americi i iseljenika iz Hrvatske, poput genijalnog pronalazača Nikole Tesle, preko činjenice da je Dubrovnik biser hrvatskog Jadrana u ono vrijeme, samostalna republika, bio među prvima koji su priznali mlade Sjedinjene Države, pa sve do ratnog savezništva u borbi protiv nacizma i fašizma i do suradnje što smo je ostvarili u vrijeme kada je Hrvatska bila dijelom Jugoslavije. To je, rekao sam, prošlost, ali prošlost koju valja poznavati i na kojoj treba graditi dalje. Ali to što moramo graditi, ma kako različiti bili po veličini, snazi, potencijalima i utjecaju, ponekada i u pogledima na ovo ili ono pitanje, to je svijet mira, sigurnosti i stabilnosti, svijet napretka i blagostanja, i to za sve. Ono što moramo graditi, to je međusobno povjerenje i uvažavanje, bez obzira na razlike, čak razlikama uprkos. Jer samo u uvjetima međusobnog povjerenja moguće je konstruktivno razgovarati, moguće je pretvoriti u realnost tezu kako sva otvorena pitanja mogu i moraju rješavati pregovori. Živimo u svijetu opterećeno mnogim problemima. Suočeni smo s mnogim izazovima. Oduprijeti se možemo samo zajednički, usklađeno, polazeći od spoznaje da su i globalni terorizam, i regionalne krize, i siromaštvo, ali i globalno zatopljenje, kao i uništavanje prirodnog okoliša, problemi koji pogađaju sve, možda ne u istoj mjeri, možda ne u istom trenutku, ali to su nedvojbeno problemi svake države i mi ih, ponavljam, možemo rješavati samo zajednički. Kada to kažem, imam svakako na umu ulogu koju u tome mogu i trebaju odigrati Ujedinjeni narodi. Sa zadovoljstvom mogu konstatirati da se hrvatsko-američki odnosi razvijaju uzlaznom linijom. Nebrojeno puta sam rekao, a ponovit ću i danas, Hrvatska pruža ruku prijateljstva svakome ko u uvjetima ravnopravnosti i zadovoljavanja uzajamnih interesa želi surađivati s njom. Hrvatska je, ponavljam, mala zemlja. Mi trebamo, ali i želimo saveznike i prijatelje širom svijeta. Takve saveznike i prijatelje koji će znati i htjeti surađivati s nama, poštujući naš identitet i našu posebnost, uzimajući u obzir svoje, ali i naše nacionalne interese, te polazeći od toga da politika koja se zasniva na zadovoljavanju interesa nije nespojiva s politikom oslanjanjem na određena čvrsta načela. Uvjeren sam da Hrvatska u Sjedinjenim Državama može imati upravo takvog saveznika i prijatelja. Koristim priliku da zahvalim na podršci što su je Sjedinjene Države pružale ostvarivanju 2 prioritetnih ciljeva naše vanjske politike, ulasku u Europsku uniju i u Atlantski pakt. Na upravo završenom samitu NATO u Bukureštu, dobivanjem pozivnice, ostvarili smo odlučujući korak naprijed prema članstvu u NATO savezu. Uvjeren sam da će i naši pregovori o članstvu u Europskoj uniji poslije kraćeg zastoja biti uspješno nastavljeni. Hrvatska je svjesna svojih odgovornosti i u regiji i u Europi i u svijetu i ona će se znati ponašati tako
da opravda povjerenje koje joj se ukazuje. Nazdravljam vama, gospodine predsjedniče I gospođi Bush, za vaše dobro zdravlje I osobnu sreću. Nazdravljam za napredak prijateljskih Sjedinjenih Američkih Država I napokon nazdravljam za svijet mira, uzajamnog razumijevanja I povjerenja, u kojem, uvjeren sam, svi težimo. Hvala vam. Mr. President and Madam, thank you very much. Mr. Prime Minister, thank you very much. Also good to meet your wife. Gospodine predsjedniče, gospođo prva dama, gospodine premijeru, gospođo supruga premijera. Laura and I are thrilled to be in your beautiful country, Mr. President. Zahvaljujem se, izuzetno mi je drago da imam priliku biti u vašoj prelijepoj zemlji. We appreciate your gracious hospitality. Cijenimo vaše gostoprimstvo. And we celebrate your invitation to become one of America's closest allies. I slavimo vaš pozivnicu da postanete jedan od najbližih američkih saveznika. You said you're from a small country. Rekli ste ranije da ste iz male zemlje. I'm impressed by the big hearts. Ali ja sam impresioniran velikim srcima. And the big basketball team. I velikim košarkaškim timom. We are so proud of our relationship, Mr. President. Vrlo smo ponosni na naše odnose, gospodine predsjedniče. We share common values. Jer dijelimo zajedničke vrijednosti. We believe in human rights and human dignity. Vjerimo u ljudska prava I ljudsko dostojanstvo. We believe there's a creator that has given every man, woman and child on the face of the earth the great gift of freedom. I vjerimo da je stvoritelj dao svim ljudima, uključujući sve ljude, žene I djecu, slobodu. We believe markets are capable of unleashing the entrepreneurial spirit of our peoples. Vjerimo da to mogućnosti otvoriti I otpustiti slobodan duh svih naših ljudi. We understand that freedom requires sacrifice. Ali znamo da sloboda zahtjeva žrtava. I salute the people of your country for your courage and willingness to help a young democracy in Afghanistan not only thrive but succeed. Pozdravljam napore vašeg naroda da pomogne mladoj naciji u Afganistanu da se suočava sa problemima I da napreduje. I appreciate the friends who have stared evil in the face and understand there's a better tomorrow. I cijenim prijatelje koji su se suočili sa zlom I spremni su da se s njim suoče I dodalje u sutrašnjicu. And so, Mr. President, I bring the greetings of my country to your beautiful land. Pa, gospodine predsjedniče, donosim pozdrave svoje zemlje, vašoj prekrasnoj zemlji. With the honor due to a trusted ally. Čast mi je da ste vi naš dobar saveznik. I offer a toast to you. I držim čašu vama. And to the valiant people of Croatia. I divnim ljudima Hrvatske.